Zajedništvo Hrvata u Rumunjskoj imalo je čast ugostiti folklorni ansambl Zdenac iz Republike Hrvatske. Prisutnima se u amfiteatarskoj dvorani najprije obratio predsjednik ZHR-a profesor Milja Radan, koji je srdačno poželio dobrodošlicu gostima. Puno vam hvala i mi se radujemo da čujemo našu domovinsku riječ. I puno vam hvala na ovim poklonima i mi ćemo pokušati da budemo pažljivi s vama, ali ne u ovako kreativnom obliku. Uz pjesmu Ples i veselje, folklorni ansambl je imao kratki folklorni nastup ispred znatiženog karaševskog gledateljstva na otvorenoj pučkoj sceni Zajedništva Hrvata. Kulturno-umjetničko društvo Zdenac je sve do sada, osim Hrvatske, bio prisutan i na scenama Italije i Austrije. Folklorni ansambl Zdenaca osnovan je 2001. godine u kolovozu i evo, ako se ne varam, to je puni 12 godina kvalitetnog i stručnog rada. Ima nas 110 članova, od toga je nekakvih 50 djece koje su pod ovim uzrastima podijeljene u folklornu i tamburašku sekciju i ova sekcija odraslih folkloraša i tamburaša koju ste večeras gledali. Od samog početka stavljali smo naglasak na rad sa djecom i odgojili puno generacija klinaca koji su danas uspješni studenti, pa neki od njih i plešu u velikim ansamblima u Zagrebu, a neki su odplesali svoje tijekom srednje škole i otišli dalje. Htjeli smo napraviti jedan mali izlet lijepom našom, dakle donijeti vam dašak cijele Hrvatske. Odplesali smo vam 3 koreografije, 2 su naše zavičajne, znači iz kraja od kud mi dolazimo, središnje Hrvatske, Bilogore i Moslavine, a ova 3. je međimurska, to je sami sjever Hrvatske, koja je ovako vrlo prpošna i svojom glazbom i pjesmama. A pjevali smo pjesme od Slavonije do Dalmacije, završili smo sa prekrasnom Thompsonovom Lijepom našom, jednom od najljepših domoljubnih pjesama definitivno nastalom ikada u Hrvatskoj, možemo to slobodno reći, gdje god ju pjevali, svugdje je predivno dočekaju. Pa na domaćoj sceni smo nastupali zaista, evo, nismo bili do duše u Dalmaciji, ali od Istre do Osijeka na jako puno mjesta. Što se tiče van Hrvatske, nastupali smo u Makedoniji, u Mađarskoj, u Bosni, u Rumunjskoj, hvala Bogu, u Italiji i u Austriji. Tako da pomalo širimo svoj krug, sve to naravno vezano sa financijama i uz financije i evo ovaj naš put ovdje financiralo je Ministarstvo kulture Republike Hrvatske, koje inače prati takve projekte gdje mi dolazimo Hrvatima van domovine dati program da čuju i osjete i vide onaj dašak Hrvatske.
večer sve curice vara, oj curice vara, sve curice vara, sve curice vara.